Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Summer in Croatia isn't just about beaches and sunshine, it's also a festival season. Music, food, dancing, tradition, there is something for everyone. In these episodes, we're talking about all kinds of festivals that happen across Croatia. Big music events to small local village events. You learn how to talk about festivals in Croatian, ask for tickets, order foods, and maybe even say you've lost your friend in the crowd. Stay with me and find out why festivals are the perfect place to practice your Croatian and have some fun. Danas pričamo o festivalima u Hrvatskoj. Ljeto u Hrvatskoj nije samo more i sunce, već je i sezona festivala. Od glazbenih festivala na obali do tradicionalnih kulturnih manifestacija u unutrašnjosti, Hrvatska ima bogatu festivalnu scenu koju svake godine posjećuju tisuće ljudi, domaćih i stranih. Festivali u Hrvatskoj dijele se na nekoliko vrsta. Glazbeni festivali, kulturni i folklorni festivali, gastro i vinske manifestacije, filmski festivali i umjetnički i ulični festivali. Glazbeni festivali. Ljeto je rezervirano za glazbu na otvorenom. Na obali se održavaju brojni međunarodni festivali elektronske, pop, rock i alternativne glazbe. In Music Festival u Zagrebu, najveći rock festival u Hrvatskoj, održava se na Jarunu. Privlači posjetitelje iz cijelog svijeta. Ultra Europe u Splitu, ogroman elektronski festival koji traje nekoliko dana i okuplja svjetski poznate DJ-eve. Outlook i Dimensions u Tisnu i Puli. Festivali elektronske i bas glazbe, poznati po lokaciji uz more i odličnom ozvučenju. Sea Splash u Šibeniku. Reggae, dub, ska i World Music Festival uz opuštenu atmosferu i kampiranje. Na ovim festivalima možete kampirati, plesati cijelu noć, upoznati nove ljude i uživati u ljetnom raspoloženju. Kulturni i folklorni festivali. U unutrašnjosti Hrvatske festivali su često povezani s tradicijom, glazbom i plesom. Đakovački vezovi u Đakovu. Tradicionalni folklorni festival s konjima lipicancima, nošnjama i tamburaškom glazbom. Vinkovačke jeseni, naravno u Vinkovcima. Jedan od najvećih kulturnih festivala u Slavoniji, gdje možete vidjeti plesove, pjesme i običaje iz svih krajeva Hrvatske. Terezijana u Bjelovaru. Povijesna manifestacija koja prikazuje doba carice Marije Terezije s kostimima i starinskim sajmom. Ovi festivali nude autentičan doživljaj hrvatske kulture i odličnu priliku za učenje jezika kroz kontakt s lokalnim stanovništvom. Gastro i vinske manifestacije. Hrana i vino važan su dio hrvatske kulture. U raznim krajevima organiziraju se festivali na kojima možete kušati lokalne specijalitete i vino. Dani pršuta u Drnišu. Festival posvećen dalmatinskom pršutu. Festival sira u Pazinu.
U Istri možete kušati razne vrste domaćih sireva. Vinski maraton u Baranji. Šetnja između vinskih podruma uz degustaciju vina i tamburaša. Špancirfest u Varaždinu. Iako je umjetnički festival, ima mnogo štandova s hranom, pićem i suvenirima. Ako volite probati nešto novo, gastrofestivali su savršena prilika. Filmski i umjetnički festivali. Motovun Film Festival održava se u prekrasnom istarskom gradiću. Prikazuju se nezavisni filmovi iz cijelog svijeta. Pula Film Festival, najstariji filmski festival u Hrvatskoj. Održava se u rimskom amfiteatru Areni u Puli. Animafest u Zagrebu. Festival animiranog filma, savršen za ljubitelje crtića i animacije. Street Art Festival u Vukovaru, Splitu i Rijeci. Oslikavanje murala, glazba, performanse i radionice. Festivali su idealni za učenje jezika, jer ste okruženi hrvatskim jezikom, glazbom, ljudima i kulturom. Možete naučiti kako naručiti hranu na festivalu, pitati gdje je WC, kupiti ulaznice ili jednostavno razgovarati s lokalnim ljudima. A sada pitanje za vas. Jeste li ikad bili na festivalu u Hrvatskoj? Volite li glazbene festivale, kulturne, filmske ili možda one s puno hrane i vina? Pišite u komentarima koji vam je najdraži festival i zašto. Nove riječi. New words. Festival, festival. Summer, ljeto. Music, glazba. Crowd, gužva. Ticket, ulaznica. Stage, pozornica. Food stand, štand s hranom. Traditional costume, narodna nošnja. Folklore, folklor. Wine, vino. Cheese, sir. To dance, plesati. To celebrate, slaviti. To buy, kupiti. To listen, slušati. To enjoy, uživati. Fireworks, vatromet. Fair, sajam. Korisne fraze, useful phrases. Gdje mogu kupiti ulaznicu? Where can I buy a ticket? Kada počinje koncert? When does the concert start? Ima li štand s hranom? Is there a food stand? Ovo je moj prvi festival u Hrvatskoj. This is my first festival in Croatia. Volim glazbene festivale na otvorenom. I love outdoor music festivals. Gdje je pozornica? Where is the stage? Želim nešto pojesti. I like something to eat. Festival je bio super. The festival was awesome. Možeš li mi pomoći? Izgubio sam prijateljicu u gužvi. Can you help me? I've lost my friend in the crowd. Thanks for listening.
If you like this podcast, make sure to leave a like and subscribe. Every week you can expect a new interesting topic in slow and clear Croatian. The full transcript of this episode is available on my Patreon. Next time, we'll talk about Celiba. See you next time, and until then, happy learning. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi.